Ovom je sridom u trećoj trci Nandi zaslužio ovacije nekoliko tisuća gledatelja na Barbanskom gradišću, ali i samog državnog vrha. Nije bilo lako. Mislio sam, prvi put kad sam ušao u stazu, došao gore na gradišće, samo sam mislio na prstenac, hoće, neće, i pogodio prvi trk pola punta. Trema je bila velika, drugi trk srida, treći trk srida i evo, a sad će biti fešta do zore. Feštu je zaslužilo svih 16 konjanika ovogodišnje trke, koji je pratio sam državni vrh. Posljednjih godina trka na prstenac izašla je iz istarskih okvira. Postala je nacionalno, povijesno, kulturni i turistički brend. A tome je pridonjelo i prijateljstvo i suradnja između općine Barban i grada Sinja, čime se znakovito izražava jedinstvo našeg kulturnog prostora. Premijer mnogo konkretniji, iako dvosmislen. Reći ću vam samo jedno, ono staro iz preporoda sa čitaonice Hrvatske u Kastvu. Složimo se, složite se. Živio. Nakon treće trke svi su se složili kako je upravo Radola taj koji zaslužuje čeku vrijednosti od 30.000 kuna, skulpturu prstenca radi Josipa Dimenića, prijelazni štit i osobni dar predsjednice Republike Hrvatske.